Na svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Županje, a povodom Dana grada, dodijeljeno je 10 priznanja za doprinos razvitku grada, 1 zlatni grb, 4 srebrna te 5 zahvalnica. Priznanja su dobitnicima uručili vukovarsko-srijemski župan Božo Galić, predsjednica Gradskog vijeća Nada Galović te ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabrijela Žalac. Ovogodišnji dobitnik Zlatnog grba grada Županja jest prigodno župa mučeništva Svetog Ivana Krstitelja koja obilježava 300 godina djelovanja. Nije ovo priznanje koje je meni osobno, nego doista cijeloj župnoj zajednici. Kažem, tolikim generacijama prije nas i svim vjernicima ove župe. Katolička crkva zauzima posebno mjesto u očuvanju kršćanskog, kulturnog, hrvatskog nacionalnog identiteta, a tako i nagrađena župa ima posebno mjesto među župancima. To mogu reći na poseban način ja koji nisam iz ovoga kraja jer dolazim iz Baranje i doista osjećam da je to ovdje posebno izraženo, da je ovdje jedna sredina koja uistinu i poznaje svoju povijest i izuzetno cijeni svoju povijest. Među dobitnicima su još 2 ustanove, Sportsko-ribolovno društvo Sava koje je nagrađeno povodom 70 godina djelovanja te promocije grada Županja u Hrvatskoj i inozemstvu i dobrovoljno vatrogasno društvo povodom 130 godina djelovanja udruge. O značenju ovog društva za zajednicu nije potrebno trošiti riječi, njihova djela govore sve. Ajmo reći da je to jedna velika obljetnica. Mislim da nije dovoljno samo reći DVD Županja, spomenuti vatrogasce, jer ipak vatrogasci su puno toga. Sad se pokazuje na Primorju da vatrogasci puno znače. Na isti način grad je zahvalio socijalnom radniku Vladimiru Zlatariću za dugogodišnji rad s braniteljskom i stradalničkom populacijom i ravnateljici dječjeg vrtića Maslačak Terezi Nemec za dugogodišnji humanitarni rad u Gradskom društvu Crvenog križa i udruzi Golubovi te rad na razvoju društveno-kulturnih aktivnosti. Posebno mi je drago što sam dobila ovu vrijednu nagradu jer je to priznanje ne samo mojem radu dugogodišnjem nego svih onih koji su sa mnom zajedno radili. Sam čovjek ne može ništa, a uz veliku potporu znači svi svojih prijatelja i oni koji pomažu u tom radu svakako da su onda rezultati i dobri. Kako je i sam županjski gradonačelnik Davor Miličević rekao da je Županja nažalost sve manja te da se županci uglavnom međusobno poznaju, mnogi su bez obzira na statističke podatke sigurno čuli za nogometaša Darija Župarića, prvostupnicu sestrinstva i poduzetnicu Ljubicu Čolakovac, ravnateljicu Doma zdravlja Županja Lucu Lešić, doktora Ivana Tomislava Kosa i pjesnika Josipa Bačića Savskog. U ime dobitnika zahvalio se župnik Krunoslav Karas, podsjetivši prisutne da je svaki čovjek karika u lancu čovječanstva. A vjerujemo da su i znak povjerenja da ćemo ono što smo primili znati oplemeniti, još više usavršiti i prenijeti na druge, na dobro, na blagoslov ovoga grada, domovine i crkve. Upravo to su učinili i ovogodišnji dobitnici. Bitna je samo volja, bitno je ono nešto u sebi da imate i da se uključite, bilo to da ste u tome prvi ili ste zadnji, nije bitno u tom lancu, dakle uvijek možete nešto raditi, nešto pomoći, nešto stvarati i na dobrobit prije svega zajednice, a onda svakako i sebe jer to ispunjava dušu i onda smo svakako svi puno bolji.